ili do femicida. Nemojmo zaboraviti da na takvim mjestima sjajan jedan projekt koji je inovativan u Hrvatskoj i upravo zahvaljujući ovim mladim ženama koje su vrlo motivirane i entuzijastične danas imamo ovu aplikaciju i na području Republike Hrvatske. Što za Hrvatsku znači ovakva aplikacija? Znači da možemo locirati na nacionalnoj i na teritorijalnoj razini koja su nam to opskurdna mjesta, koja su nam to problematična mjesta u našim kvartovima, gradovima, naseljima, gdje stradaju osobe i muškog i ženskog spola. Slobodno neke prstima. Naše općine vode računa o svom prostornom planu i uređenju i da takva mjesta učine vidljivijima, osvjetljenijima i... I was 13 years old. I was shocked. I didn't know what was happening to me. But I felt it. A man on the train, a complete stranger, touched me in a way that I knew was wrong. Where a young woman was gang raped on a bus in Delhi, and the incident was so horrific that I decided along with some friends that we needed to do something concrete. Ono što nije evidentirano, toliko toga ima. Zato je ova aplikacija glas za sve one koji ne mogu reći jer se boje, nemaju hrabrosti. I mislim da je ova aplikacija nekako naše vrištanje u mraku. Vidite nas, događa se nama, događa se svima, nažalost, događa se svugdje. Nadamo se da će nam ova aplikacija omogućiti vidjeti koliko toga ima, gdje toga ima, da možemo prevenirati, da možemo pomoći, da možemo ponajviše spriječiti. Jezična barijera koja je postojala za drugim aplikacijama, ovdje je sad naravno više ne postoji, tako da nadamo se da će se proširiti na cijelu Hrvatsku, pogotovo u onim dijelovima Hrvatske koji do sada nisu uopće bili upoznati što je to seksualno skriveno uznemiravanje, da vide što se događa. Zato proširimo glas, dajmo glas onima koji ne.